A iz Cerne u Bošnjake u bogatom programu koji je ovoga vikenda pripremljen povodom Dana općine, posebno mjesto svakako zauzima gospodarski sajam. Sajmu koji se održava pod nazivom Čuvajmo tradiciju odazvalo se 16 izlagača. Iako se nadvilo sivo i tmurno nebo nad Bošnjacima, izlagača nije obeshrabrilo. Zvuci županjske gradske glazbe odzvanjali su središtem sela kao pozivnica svim mještanima da se odazovu sajmu. Odmah nakon glazbenika svoju točku izveli su članovi Kuburaške udruge KUM iz Maruševca. Pucalo se kuburama povodom nekakvih svetaka ili nekakvih događaja koji su obilježavali taj dan. A nedjelju u Bošnjacima svakako je obilježio gospodarski sajam koji se i ove godine održao pod nazivom Čuvajmo tradiciju. Kada je riječ o Bošnjacima, za tradiciju se ne moraju brinuti. Čuvaju je i njeguju, a dokaz tome su brojne udruge koje djeluju. Pa sve skupa za udruge izdvajamo oko 600.000 kuna, ali za kulturu, za rukotvorine imamo dvije udruge, Bošnjački šlingeraji iz Ratne ruke, imamo kulinare, imamo medare, pa ne oni našu udrugu, mi se ponosimo time. A ponose se i svojim najmlađima koji od malih nogu uče kako čuvati tradiciju. Tu su svakako šlinga i oborci. Ovaj štand najbolji je dokaz tome. Bili smo na državnom natjecanju sa istraživačkim radom, tamo smo osvojili prvo mjesto, a s našim štandom osvojili smo najproizvod za torbu, te su puno pohvalili naše radove. Kao što su svi pohvalili nastup poznatog taburaškog sastava Kristali koji su zabavljali posjetitelje i izlagače sajma. U niski Bošnjačkog oni su neizbježna karika. Kristali su ovdje kod kuće. Ja i naš basista Damir smo inače iz Bošnjaka i redovito sudjelujemo u svim aktivnostima naše općine. Čiji su čelnici nastojali i ovogodišnji program općine unatoč skromnim sredstvima učiniti što zanimljivijim. Što se sajma tiče, bilo je doista za svako ponešto.